slizam sa vladajućim strankom, odnosno sa HDZ-om i koji prema tome nije i ne može biti neovisan. Evo samo ako možete komentirati njegovu implikaciju da se radi o kandidatu koji je povezan ili sa HDZ-om. Pa vrlo je interesantno da i na odboru za pravosuđe gdje smo imali saslušanje sva četiri kandidata, kasnije nakon njihove prezentacije, članovi oporbe nisu dali pozitivno mišljenje niti za jednoga kandidata. Dakle, ne postoji kandidat koji je zadovoljavajući za oporbu. A zašto ne postoji? Zato što je javni poziv gdje se može javiti svatko tko želi. A oni ne žele da to bude. Dakle, oni žele ono što sam rekao, njihov način funkcioniranja, kada su oni ti koji biraju, odnosno predsjednik vlade kaže ime i nema rasprave oko toga. Dakle, da nije gospodin Turudić, da je bilo tko drugi izabran, imali bi istu retoriku iz razloga što se želi vršiti politički pritisak na neovisnu i samostalnu instituciju. S druge strane, vjerujem da je sudac Turudić i u svome nastupu objasnio, dakle, sva otvorena pitanja. Ono što možemo vidjeti prije svega iz njegovog programa je dakle kako poboljšati funkcioniranje državnog odvjetništva vezano i za materijalna prava, vezano za kadrovsku problematiku, vezano za osnivanje dakle visokog državnog odvjetništva, vezano za borbu protiv najvišega organiziranog kriminala i protiv najviših i najtežih oblika kaznenih djela korupcije. To je ono što vjerujem da građani očekuju i od glavnog državnog odvjetnika. To je ono što građani očekuju od svih nas, a dakle to je bespoštedna borba protiv najtežih oblika i korupcije i organiziranog kriminala. Vjerujem da ćemo u tome smjeru svi zajedno raditi, a to možemo raditi na način da ne vršimo pritisak niti na rad DORH-a, niti na druge neovisne samostalne institucije. Ja već sam rekao, dakle, Milanović koji kaže da premijer treba znati za tajne izvide, koji je to rekao i u slučaju JANAF, koji dakle je javno demonstrirao da on želi na taj način da DORH funkcionira, jednostavno je rekao dakle kako on vidi tu pod navodnicima slobodu, a mi smo dakle objasnili i kroz cjelokupan ovaj proces da nije bitno ime, bitan je program, bitno je ono ko je kako ponudio i prezentirao da funkcioniranje DORH-a ide u boljem smjeru i ja vjerujem da i vi i mi ćemo tek vidjeti što će, ukoliko dobije podršku Hrvatskog sabora, sudac Turudić u svome poslu napraviti. Ovo sve drugo je, dakle, političko miješanje u bilo kojega kandidata, što mislim da je oporba pokazala uz Milanovića od prvoga dana, gdje su napravili najsnažniji pritisak na izbor glavnog državnog odvjetnika, bez obzira o kandidatu, imenu, i još jednom demonstrirali, dakle, njihovo političko viđenje kako bi oni se politički obračunavali sa svojim neistomišljenicima, protivnicima i to je ono što HDZ nikada neće dozvoliti. Samo možete te već spomenuli sam slučaj Jana Pijeli za budućeg vjerojatno glavnog državnog odvjetnika problem što se njegovo ime nalazi u optužnici koje je DORH pokrenuo upravo u tom slučaju. Na koji način se može glavni državni odvjetnik postaviti prema optužnici DORH-a u kojoj se spomenuo? Pa dakle, Državno odvjetništvo Republike Hrvatske funkcionira i po zakonu o državnom odvjetništvu za sve one slučajeve koji se mogu događati dakle, u životu ili u nekome pravnom predmetu. Postoje i izuzeće ukoliko se smatra da neka osoba zbog nečega ili nekoga svoga odnosa treba biti izuzeta od određene odluke i ja vjerujem da upravo po principu poštovanja i Ustava i zakona će i novi glavni državni odvjetnik, ali i svi drugi funkcionirati na način kada procjene da iz nekoga slučaja trebaju biti izuzeti, da će to naravno i primijeniti, a opet sve u interesu i javnosti i u interesu dakle i neovisnog i transparentnog funkcioniranja DORH-a. U konačnici iz toga razloga idemo i sa izmjenama kaznenog zakona gdje također smo vidjeli oporbu koja na jedan vrlo, ja bih rekao, podmukao i neistinit način želi gurnuti u javnost da izmjene kaznenog zakona u smjeru dakle sprečavanja curenja informacija iz izvida, odnosno nejavnog dijela istrage, koji je propisan u 30 država Vijeća Europe, što i Europski sud za ljudska prava u svojim presudama traži. U konačnici mi smo dobili i od Europske komisije da moramo poboljšati direktivu koja promiče dakle, zaštitu neovisnosti kandidata, odnosno stranaka u kaznenom postupku i da tu gdje se svrstavamo uz najmodernije europske kaznene sustave, gdje smo čuli da i profesorice
i sa kaznenog prava profesorica Roksandić i profesorica sa kaznenog procesnog prava apsolutno govore da ovime ne samo štitimo ustavna prava sudionika kaznenog postupka, presumpciju nevinosti, pravo na pravičnost suđenja, nego smo napravili i dodatni iskorak, dakle, da zaštitimo novinare, novinarsku profesiju i ako su oni zaštićeni i zakonom o medijima, sada ovdje dodatno govorimo da novinar ne može biti ni pomagač, ni poticatelj i to je ono što pokazuje da u jednom smjeru imamo Hrvatsku demokratsku zajednicu koja jača svoje institucije, jača neovisnost, samostalnost, jača pravično suđenje, a s druge strane imamo političke pritiske i to je vrlo jasno. Ja nisam tu Turudiću od svojevrsni plus, kad ste odmjenjivali njegov program i ta činjenica da je on jedan od zagovornika ovakvih. Pa gledajte, gospodin Turudić je iznio svoj stav, vjerujem da i drugi koji su bili kandidati, nitko nije decidirano rekao da je protiv toga, vidjeli smo dakle i struku da se zalaže za takve izmjene kaznenog zakona, vidjeli smo i komparativnu dakle praksu drugih razvijenih demokratskih europskih zemalja, vidjeli smo odluke Europskog suda za ljudska prava, prema tome svatko onaj tko je stručan i tko se bavi tim područjem vrlo jednostavno vidi da ove izmjene kaznenog zakona ne idu u nikakvom smjeru niti zabrane slobode medija, niti hapšenja novinara, niti svega onoga što je oporba bezuspješno pokušavala gurnuti u eter, zato što jednostavno neki iz oporbe žive na curenju informacija, na dilanju povlaštenih informacija kako bi dakle išli u političke obračune, a mi želimo dakle da naše neovisne i samostalne institucije upravo to i budu i time kroz jačanje zakonskih okvira postižemo da se i u tome penjemo u smjeru drugih europskih zemalja. Hvala. Hvala.